Dobro večer vam svima želim. Loka Palić, Tric Kralj. Na Face, na Instagram, na TikTok. E, ako možete lajka, preplatite na moj YouTube, drago bi mi bilo. Možete mi sjaviti na Face ili na Instagram. I ko tu kako se zove, tako se zove mi na Face i na Instagram. Loka Palić, Tric Kralj. E, ako možete nešto donirati novac, to je vaše pravo. Da omogućimo nekome za Božić nešto onda ima izvaditi na stol. Tako mi se zove YouTube, pomozimo siroti, svi smo mi sirota na našoj dobroti. Tako sam mi prvi video. Bite pjesme od pjevaču i koju hoćete pjesmu na hrvatsku, neke balkanske, ali može i par muške i ženske kad pjevaju, ili solo, nije bitno srpska, hrvatska, nije bitno, samo neću pjevati ono. Rađamo se da nam prođe vrijeme, varamo se da prođe vrijeme. Znači, takve pjesme neću pjevat. Može rap, može svaka. I neću ni pjevat ono od, neću reći imena njihove, i neću pjevat ono nova pjesma što je izašla ona Da Bog da propo, klevet, ono Boga kuneša, prva riječ sama kaže. Znači, gdje se Boži zapad sama kaže, znači, znači koliko, ja ne znam kako su to pjesme hitovi. Znači, mogu sve otpjeva šta i treba, znači, ali i tako nešto, znači, ono, Suleman, isto ona pjesma, znači, to, takve pjesme neću pjevati, znači, mogu pjevati, ono, di su ljubavne pjesme, kriminalne pjesme, ali ono, neke klevete, ono kao tako nešto što sam i sad rekao, tako neću pjevat pjesme. I ako možete, javite se u poruku na Facebook ili na Instagram i ja ću pjevat koju hoćete pjesmu. Pozdrav svima i želim od srca.